U Hrvatskoj od jutra se euforija ne prestaje. Građani na tragovima širom zemlje, kao i hrvatski mediji, sa oduševljenjem su propratili oslobađanje Gotovine i Markača. Po objavljivanju presude oglasila su se i crkvena zvona. Svi smo mi Ante Gotovina, nema više riječi. Pravda je pobjedila. Odluku tribunala pozdravili su i hrvatski političari. Predsjednik Hrvatske Ivo Josipović zadovoljan je oslobađajućom presudom za generale, ali i dodao da ostaje odgovornost države da istraži i kazni sve zločine bez obzira na čijoj su se strani dogodili. Sličnog mišljenja je i premijer. Dakle, radi se očito o dvojici nedužnih ljudi, ali to ne znači da rat nije bio težak, krvav i pravedan što se Hrvatske tiče. U tom ratu je bilo i grešaka, i to grešaka za koje je na kraju odgovorna Hrvatska država. Nisu Markač i Gotovina. Ovo je veličanstven dan za Hrvatsku. Dakle, dokazalo se sve ono o čemu smo govorili, što smo tvrdili, u što smo naravno bili uvjereni. Da je Domovinski rat bio pravedan, obrambeni, osloboditeljski, da smo imali pravo braniti svoju zemlju i da su naši generali i Gotovina i Markač naravno bili oni koji su vodili pobjedničku hrvatsku vojsku. Predstavnik srpske manjine u Hrvatskom saboru međutim smatra da odluka Haškog tribunala nije dobra za žrtve i nastavak obnove pomirenja u regionu. Dobra vijest za generale, dobra vijest za sve one koji su vjerovali u njihovu nedužnost. Ostaje pitanje tko je odgovoran za one koji su, tko je odgovoran za stradanje nedužnih civila, tko je odgovoran za uništavanje i tko je odgovoran za posljedice progona. Hrvatski politički analitičar Žarko Puhovski za RTV rekao da je žalbeno veće ovom odlukom pokazalo greške prvostepene presude u kojoj stoji bahatost tužilaštva koje je pogrešno postavilo stvari. Oni su u skladu sa naravi anglosaksonskog prava koje se kod nas baš ne razumije, dakle se ograničili samo na bavljenje tom presudom. I oni su rekli da u skladu s tom presudom nema dokazane krivice nijednom od dvojice hrvatskih državljana ili kako se voli reći generala. Ostaje ono što je sam gospodin Gotovina rekao u obraćanju sudu, zločini su činjeni, ja nisam kriv, dakle ako on nije kriv i ako Markač nije kriv, netko drugi jest kriv. On je dodao i to da mu se hrvatska euforija čini kao slavljenje kraja rata i da po njemu više ne treba očekivati bilo kakve ozbiljnije istrage o ratnim zločinima.